Jučer je i glavna državna odvjetnica rekla da se provode izvidi u slučaju HEP-a i Brane Barbarića i svih ovih afera. Da li vi očekujete da bi nešto moglo izaći iz tih izvida ili vi, evo, kaže prije vas naš kolega Peđa Krpin, da će to završiti opet na to neke ladice? Pa mislim, na temelju dosadašnjeg iskustva možemo samo spekulirati da će se stvar ili oduljiti dovoljno dugo da padne u zaborav ili da će na kraju biti odbačena. Mislim, ja ću vas podsjetiti da su jako veliki slučajevi, primjerice slučaj protiv Todorića, pali primjerice u smislu optužnica zbog toga jer je državno odvjetništvo koristilo vještaka koji to nije, jel? Koji nije ovlašteni sudski vještak i koji je bio u sukobu interesa. Tako da, možemo li se nadati nečem boljem u ovom slučaju, ja sam vrlo skeptična. Međutim, dobro je čuti da se izvidi ipak provode, naravno, jer smatram da se radi o indicijama, vrlo ozbiljnim indicijama da se radi o kaznenim djelima. Radi se sada već o dokazanoj povezanosti različitih ljudi Pavla Vujnovca sa HEP-om, i to u smislu da rade u HEP-u ili da su na položaju u HEP-u, i mislim da je to nešto što apsolutno DORH mora istražiti. Ja sam jučer jasno tamo napomenula da je glavna državna odvjetnica u zemlji u kojoj je došlo do urušavanja apsolutno svake neovisne institucije od 2016. godine. Ona je državna odvjetnica u zemlji u kojoj imamo HRT takav kakav imamo, u kojoj postoji jasna povezanost ljudi koji su na javnim funkcijama, i to javnim funkcijama ne u smislu državnih, i odgovaraju izravno građanima, a povezane su primjerice sa operativcima u SOR-u. Postoji jasna povezanost ljudi Pavla Vujnovca sa energetskim sektorom, javnim energetskim sektorom. Dakle, mi živimo u jednoj potpuno zarobljenoj državi. Ona živi u državi i državna odvjetnica u zemlji u kojoj HDZ nema više sektora, nema lena koje nije uzeo. Do razine da sad oduzimaju planinarske domove planinarskom društvima. Dakle, do te razine idemo. A ona dođe u Hrvatski sabor, čita statistike i pravi se da se oko nje ništa ne događa. Dakle, to je potpuno neprihvatljivo. Jučer mi smo pokušavali joj dati priliku da ona kaže da namjerno financijsko izgladnjivanje DORH-a je dovelo do toga da nitko u DORH-u više neće raditi, da im se ni na koji natječaj ne javlja dovoljan broj ljudi, da su podkapacitirani i da je na kraju to rezultiralo time da niko ne želi biti ravnatelj USKOK-a. Ali ona to nije rekla. Ona nije uputila niti jednu kritiku vladi koja je ta koja određuje proračun. Niti jedno. A živi u zemlji u kojoj premijeru Andreju Plenkoviću nitko ne želi biti na čelu institucije zadužene za borbu protiv korupcije. Nitko. Jeste li skupljali potpis tijekom pauze kada će zakon potpisati? Da, dakle, oko izbornog zakona sad smo tijekom i pauze, ali i tokom glasanja prikupljali potpise jer su zastupnici većinom ovdje, pa smo htjeli iskoristiti tu priliku. Mislim da su potpisi kod nas, ne znam da li je sad, ja mislim da je prikupljeno potreban broj potpisa, i odmah početkom sljedećeg tjedna upućujemo zahtjev za ocjenu ustavnosti na Ustavni sud. Očekujemo brzu i prioritetnu reakciju Ustavnog suda, dakle da ovo zaista uzme kao prioritet, jer u mnogim dijelovima taj zakon je u izravnoj suprotnosti sa onime što je Ustavni sud rekao da trebaju biti načela i procesa izrade zakona i njegovog ishoda. Danas predstavljate svoj zakon o agencijama za naplatu potraživanja? Dakle, to nažalost nije naš zakon. Mi smo nekoliko puta do sada predstavljali zakonske inicijative koje bi regulirale agencije za naplatu potraživanja. HDZ ih je svaki puta odbio. Sada HDZ dolazi sa vladinim prijedlogom regulacije agencije za naplatu potraživanja, ali naravno sa figom u džepu. Jer šta? Sada se napokon uspostavlja barem nadzor nad postupanjem agencije za naplatu potraživanja. Uvodi se i to da se moraju licencirati, što smatram da je dobro. Uvodi se i zaštita dužnika u smislu da mogu staviti prigovor na postupanje agencije i samoj agenciji, ali nakon toga i HNB-u.
a uvodi se zabrana, dakle, maltretiranja dužnika u smislu konstantnog nazivanja i ograničenje koliko puta ih se može mjesečno kontaktirati. Također, zabranjuje se da se kontaktira bilo kog drugog osim samog dužnika. Dakle, ne može se zvati poslodavac, ne može se zvati susjede, rodbinu i tako dalje, kao što je do sada bila praksa. Tako da u tom smislu nadzora postupanja imamo korak naprijed. Još jedna dobra stvar koju želim istaknuti da je dobra, jest i to da je teret dokazivanja na kupcu kredita, dakle na agenciji za naplatu potraživanja, da nije postupio protivno zakonu, a ne na samom dužniku, to isto smatram dobro. Ono što nije dobro jest da HDZ nije naše zahtjeve i zahtjeve SDP-a za drugačijom načinom otplate prisilne naplate, a to je da minimalno 50% svake rate ide na glavnicu, nije usvojio. Također, nije usvojio niti to da se primjerice takozvana mala dugovanja koja su vam u iznosu tipa 15.000 kuna, dakle 2.000 eura, da kroz period od 5 godina ako se ne uspiju naplatiti da idu u apsolutnu zastaru. Mi smo dakle jedna od rijetkih država članica Europske unije koja nema apsolutnu zastaru na takvu vrstu dugovanja. To ništa nisu usvojili, što zapravo znači da oni nisu supstancijalno unaprijedili položaj dužnika na način da oni zaista budu u položaju da mogu vratiti dug. Jer velika većina želi vratiti dug, ali mora imati način koji ih neće odvesti u doživotno dužničko ropstvo. Evo, ja ću vam dati primjer. Prije 2 tjedna, dakle ja stalno primam ljude koji imaju taj problem, prije 2 tjedna je bila gospođa koja je imala dug 25.000 kuna koji je naslijedila od pokojnog supruga, koji ona otplaćuje 8 godina, taj dug je sada na 90.000 kuna, zato što cijelo vrijeme otplaćuje kamate i užasno malo toga ide na glavnicu i njoj dug kontinuirano raste. O tome govorimo. To, dakle, treba spriječiti. Vratiti se dugovi moraju, ali to vraćanje mora biti takvo da zaista dužnik može to podnijeti, a da ne ode u doživotno dužničko ropstvo. Državna odvjetnica je upozorila i na problem nedostatka mlađih kadrova, jer je polovica zaposlenika stara 50 godina. Malo prije gospodin Grbin rekao da plaće bi trebale pratiti koje moguće plaće u odvjetničkim uredima, negdje 5.000 do 10.000 eura. Zanima me, ima li u proračunu mjesta za značajan rast plaće u DORH-u, koliko bi oni trebali biti po vama da privuku nešto mlađe odvjetnike? Da, kao prvo, mi moramo stvoriti i druge uvjete da nam ulazak i izlazak iz tog sustava bude protočniji. Mi i u sudstvu, a i u državnom odvjetništvu imamo pojavu da ljudi koji uđu u određeni sustav, obično već nakon fakulteta, ostaju u tom sustavu i da nema protočnosti. Ja? Ja mislim da veća protočnost mora postojati, to je prvo. Drugo, postoji prostor da se ozbiljnije dignu plaća, posebno onima koji su najniže plaćeni. Ja? I postoje prostor i da se odmah dignu plaće službenicima i namještenicima u DORH-u. Ja sam jučer pitala Zlatu Hrvoj Šipek, zašto se nije pridružila predsjedniku Vrhovnog suda u njegovom apelu premijeru da zaustavi štrajk službenika i namještenika i da poveća plaće službenicima i namještenicima na način koji bi zaista osigurao da od te plaće mogu donekle živjeti. Jer ni ovo povećanje koje su sada dobili zapravo ne zadovoljava neki egzistencijalni minimum. Da, postoji prostor za to u proračunu. Ja ću vas podsjetiti da je u 6. mjesecu rebalansom proračuna za ovu godinu rebalansirani su prihodi za 1,7 milijardi eura. Toliko je država više i ekstra zaradila na inflaciji.